Bok ekipa, dobrodošli u Hub 385. Pozdrav, ja sam Nevena, voditeljica jezičnog razvoja u tvrtci Erato. Mi smo obitelj Trojković i živimo na prelijepom otoku Lastovu. Ja sam Nino Dušak, downhill je moj posao i ljubav proteklih 20 godina. Mi smo tim Juo Homefriend i radimo na alarmnom sustavu za roditelje sa vrogolastim mališanima. A Erato se bavi razumijevanjem prirodnog jezika i njegovom neposrednom primjenom u inteligentnim virtualnim pomoćnicima ili chatbotima. Bok, ja sam Marija, a ovo je moja Afrika. Bok, ja sam dio Priva tima. Priva znači Free Water Project. Moja ideja je bila napraviti jedan serum koji će imati sirovine koje geografski pripadaju ovom području. Mi radimo ulje od piculje i brandiramo ga kao maslinu s početka svijeta, što i jest. I mi želimo omogućiti besplatnu pitku vodu dostupnu svima. U tu svrhu osmislili smo besplatnu mobilnu aplikaciju i staklenu ekološku bocu. Ajmo vidjeti kako to radi. Pokreni nešto svoje je program Akt Grupe namijenjen poduzetnicima, početnicima i mikropoduzećima koji podržava projekte s pozitivnim društvenim utjecajem. Osim bespovratnih financijskih sredstava do 80.000 kuna, nudi i višemjesečno besplatno savjetovanje za planiranje i razvoj poduzeća i marketinga te promociju podržanih timova i njihovih projekata. Mi smo uspjeli pokrenuti svoje snove zahvaljujući Akt Grupi. Pokrenite se i vi. Prijavi se i ti do 15. prosinca 2017. www.pokreninestosvoje.hr.